svake cijene stoji neka vrijednost, znači na osnovu čega se ta cijena formira. Cijena roba, cijena sirovine, rada i toga. I za cijene naknade isto mora nešto stajati. Što je realna cijena naknade? Hoće li to potrošači ikad saznati? Evo, ako mogu reći, znači malo prije smo spomenuli tri stupa na kojima zakonodavac, odnosno komisija, pokušava osigurati prvenstveno tržišnu utakmicu, računajući da je tržišna utakmica najbolji alat za posljedično smanjenje cijena. I to je napravljeno i sa ova tri alata, kako smo rekli, dakle standardizirana nomenklatura pod jedan, standardizirani izgled izvješća plus alat koji je vrlo lako usporediv potrošaču. Ovo što vi spominjete je komisija odredila regulirati u jednom dijelu, ajmo ih nazvati, skupini osjetljivih potrošača. I na taj način je to implementirano i u naš zakon. Dakle, za osjetljivu skupinu potrošača, čiji obuhvat, odnosno skop, je precizno definiran zakonom, je precizirana maksimalna moguća cijena koja se može zaračunati, i to za potpuno standardizirani paket usluga koji je vrlo sličan ovome prikazu 3 kojega je Tomislav malo prije prikazao. Da me ne lovite za lipu, sukladno algoritmu, danas je maksimalna cijena za osjetljive skupine potrošača nekakvih 7 kuna i nešto. Dakle, to je područje u kojima je regulator odlučio staviti nekakav, kako ste ga vi nazvali, ajmo to reći, benchmark, odnosno nekakvo mjerilo. Za sve ostalo postoji tržište, postoji tržišno natjecanje, a na nama je da osiguramo da ono zaista i funkcionira, i sve ovo što danas prikazujemo je upravo 3 koraka iznad svega onoga što smo imali do sada, s ciljem da to tržište zaista profunkcionira i da potrošači znaju šta traže, šta im se nudi i kako odabrati najbolji proizvod. Ako neko iskoči na krivulji koju ste spomenuli, to je prvenstveno na potrošačima i eventualno medijima da naprave svoj dio posla.